Gospodin Jokić, na jedan način mogu i vama čestitati kao predsjedniku Viteškog alkarskog društva. Vidjeli smo na svečanosti Dana županije da su bili alkari, alkarski momci, ali čestitamo vam na 300 godina od čudesne obrane nad Osmanlijama i čestitamo vam na nedavnom osvojenom nagradi prepoznatljivog dokumentarnog filma o Alki u Hamburgu. Da, evo, ti projekti koji smo imali povodom 300. godišnjice uistinu su bili značajni. Naravno da je najznačajniji projekat Muzej Sinjske alke koji se evo do danas pokazao kao jedan savršeni muzej i prema izjavama i stručnjaka muzeoloških, a i gostiju koji dođu u muzej je pokazano da u ovom trenutku je to vjerojatno najatraktivniji muzej u Hrvatskoj i ja očekujem da iduće godine će on biti kandidiran za Europski muzej godine. Imali smo još niz drugih projekata, među ostalima je bio i projekat dokumentarnog iranog filma Alka koji je evo na međunarodnom festivalu u Hamburgu dobio je srebrnu plaketu što je jedan fenomenalan uspjeh za ne samo za Hrvatsku radioteleviziju, nego i za Viteško alkarsko društvo koje je radilo u koprodukciji taj film. Sve je to naravno u smislu prezentacije Sinja, Cetinske krajine i Sinjske alke. Alka je zaštićen pod okriljem UNESCO, Alku znaju u Hrvatskoj, u Briselu, Alku prepoznaju u New Yorku, u cijelom svijetu. Jeste li razradili strategiju kulturološkog i promotivnog načina prezentacije ne samo Alke, nego i Hrvatske u svijetu? Da, mislim da smo sa proslavom 300. godišnjice započeli taj jedan projekat da Alka nije samo događaj koji se događa u Sinju, nego da on u to vrijeme treba prisutan biti u ne cijeloj Hrvatskoj, nego cijeloj Europi. Kao što znate, Alka je bila i u Briselu, bila je u Ženevi, bila je na Sardiniji, bila je sada i u New Yorku, a mi ćemo kao uprava Viteškog alkarskog društva donijeti i nekakve zaključke da se idemo u prijateljstva sa određenim povijesnim postrojbama u pojedinim državama. Već sada imamo, dakle, smo povezani sa Italijom, sa Švicarskom, ali imamo namjeru i sa Austrijom, i sa Mađarskom i još određenim zemljama u Europi, tako da to budu brendovi koji će sačinjavati najznačajnija kulturna bogatstva tih zemalja i naravno među njima će iz Hrvatske biti Alka. I za kraj, kuca i brzo i 8. mjesec, taj prva nedjelja u kolovozu. Vjerujem da se dosta dobro pripremate za prvu Alku nakon 300 godina. Da, ali ova Alka je također vrlo značajna jer ove godine slavimo 300. godišnjicu krunjenja Sinjske gospe, odnosno Majke od milosti i Sinjske gospe, tako da i ovogodišnja Alka i Velika Gospa će biti na jednom visokom nivou. Hvala vam lijepo i želimo vam uputiti čestitke. Hvala vama.